Još dva projekta iz oblasti vodosnabdijevanja realizovana su na području općine Banović. U mjesnoj zajednici Podgori izvršena je rekonstrukcija i dogradnja kompletne vodovodne mreže sa priključcima. Projekat su zajednički financirali Vlada Federacije, Fond za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine i općina Banović. Vrijednost projekta je 350.000 konvertibilnih maraka. Ovim projektom urađena je potpuno nova mreža, distributivna mreža u dužini od 3600 metara, urađeno je 60 šahtova i 161 priključno mjesto sa vodomjerima. Znači ovim projektom i realizacijom ovog projekta, znači ovaj vodovod će se staviti u okvire potpune kontrole od strane javnog preduzeća vodovod i kanalizacija koje upravlja ovim vodovodom. U mjesnoj zajednici Pribitkovići na vodovodu Vučica urađena je rekonstrukcija vodovodne mreže te rezervoar. Ovaj projekat financiran je od strane Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Tuzlanskog kantona i općine Banovići, a njegova vrijednost je 175.000 konvertibilnih maraka. Ovim projektom ukupno je urađeno 1600 metara distributivne mreže, vodeći računa da naselje Borovac, koje je najugroženije sa vodosnadbijanjem, bude u prioritetu kako bi se obezbijedile dostatne količine vode. Pored znači distributivnog cjevovoda urađen je novi rezervoar sa zapremine 100 kubika, čime je povećana znači i kapacitet, odnosno količina vode za kompletnu mjesnu zajednicu. Kroz projekat u Pribitkovićima trebalo bi se riješiti vodosnabdijevanje stanovnika ove mjesne zajednice, a naročito podružnice Borovac, čiji stanovnici godinama nemaju kvalitetno vodosnabdijevanje. Normalno da će ovo poboljšati kvalitet snabdijevanja pitkom vodom. Na tragu smo pravog rješenja. Evo, izradili smo rezervoar 100 kubika, imamo sad dva. Sada idemo dalje u realizaciju tog velikog i najvećeg problema u Pribitkovićima. Pa znači će nam puno, da vam kažem, ovaj vodovod je rađen nekih 70. godina i od tih godina do danas dana niko ništa nije radio. Ja sam radio na održavanju ovog vodovoda. Godina pokušavali, tražili smo rješenje za to, međutim nije. Dolaskom ovog općinskog načelnika počeli se stvari mijenjati. On je brzo shvatio to da je to jako potreba, naročito za Borovac ovdje. Znači, Borovac je u mjesnoj zajednici najveći zasavak i nalazi se na najvišoj koti. U ovoj godini na području općine Banović je realizovano ukupno 5 projekata iz oblasti vodosnabdijevanja. Finansirani su od strane općine i viših nivoa vlasti, a za njihovu realizaciju utrošeno je oko 800.000 konvertibilnih maraka.